Dok Anita uživa u gradu, on je našao mir na drugom mjestu. Nakon što je Anita Stanolović je objelodanila na društvenoj mreži da je došlo do raskida sa Andjelom Rankovićem, ubrzo se oglasio i on. Istina je da smo raskinuli, nije išlo. Kao što i do sada niste od mene čuli ružnu reč o mojim bivšim devojkama, tako nećete ni sada. Istakao i on za Pink RS. Razlozi za ovaj raskid nisu otkriveni, što je tvorilo prostor za spekulacije među njihovim fanovima, koji pokušavaju da shvate šta je uzrokovalo kraj ljubavi koja je započela vrlo obećavajuće. Andjelo je započeo sa Anitom odnos u trenutku kada je ona imala buran period sa svojim bivšom suprugom. Anita nakon raskida sa Andjelom posvećuje svoje vreme jednoj mnogo važnijoj osobi u njenom životu. Nedavno je posjetila hram Svetog Save u Beogradu u društvu svog naslednika. Sa druge strane, Andjelo je napustio Beograd da, kako je podelio na svom profilu, mir je našao prirodi.